Hvaljeni su si Marija, poštovani gledatelji, dobra vam večer, dobrodošli u još jednu emisiju Izdvojeno. Sveti otac Franjo krajem siječnja prihvatio je odreknuće upravljanja Vrhbosanskom nadbiskupijom kardinala Vinka Puljića. Njega je na čelu ove nadbiskupije zamijenio monsignor Toma Vukšić, koji je i moj večerašnji gost. Nadbiskupe, dobrodošli u Izdvojeno. Hvala lijepa, hvala za poziv. Prije našeg razgovora predlažem da zajedno pogledamo uvodni prilog. Neka sve, pa tako i ova nova služba, bude na veću slavu Božju za obnovu svega u Kristu u našoj nadbiskupiji, za širenje kraljevstva Božega na zemlji, te sloge i prijateljstva, suradnje i dijaloga među svim ljudima i narodima. To je moja današnja molitva i najiskrenija želja. Ovo su riječi nadbiskupa Tome Vukšića, koje je izrekao u svom nastupnom govoru na dan kada je Sveti Otac prihvatio odreknuće kardinala Vinka Puljića, koji je upravljao Vrhbosanskom nadbiskupijom, a na tom mjestu zamijenio ga je monsignor Vukšić. Nadalje u svom govoru pozdravlja sve obitelji, jer su one, kako je rekao, kao dijelovi žive crkve, privilegirano mjesto blagoslova gdje Bog Stvoritelj nastavlja svoje djelo. Pozdravio je nadbiskup Vukšić među ostalima i bolesnike, siromahe i gladne, redovnice i redovnike, bogoslove. Također se obratio i braći i sestrama drugčijih vjerskih uvjerenja s kojima želi iskreno sudjelovati u ekumenizmu i međureligijskom dijalogu. Upravo je ta smjernica možda jedna od ključnih kada govorimo o društvu u Bosni i Hercegovini. Iskreno sudjelovanje u izgradnji mira znak je nade i budućeg prosperiteta za sve vjere i narode koji žive i djeluju u Bosni i Hercegovini. Katolička crkva u duhu evanđelja potiče na uspostavu mira i suživota među ljudima, bez obzira na nacionalnost ili vjeru, no država je ta koja mora i koja je dužna uspostaviti taj mir. Mir je ono što je ljudima neophodno, pogotovo na ovom prostoru koji je pretrpio ogromne ljudske i materijalne gubitke. Jedan od velikih problema s kojima se susreće Bosna i Hercegovina, pa tako i Hrvatska, jest iseljavanje. Sve više naših sunarodnjaka sreću pokušava pronaći u bogatim zemljama na zapadu. No gdje je pravo bogatstvo i što je to? Biti sit svjetovnih, nazovimo ih radosti, ili biti radostan na rodnoj grudi? Mnogi su protjerani sa svoje zemlje, a danas, kad bi se htjeli vratiti, to nažalost ne mogu. Tijelo je gladno kruha, ali je i duša gladna Boga, pa se javlja sve veća potreba za našim svećenicima koji će cijeloj iseljenoj braći i sestrama biti duhovni svjetionici u tuđini. Hrvatska inozemna pastva bila je tema o kojoj se razgovaralo na 24. redovitom godišnjem zajedničkom zasjedanju Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i Hrvatske biskupske konferencije, a koje je održano u Bijelom polju pokraj Mostara u duhovno-obrazovnom centru Emaus, gdje se mi večeras nalazimo. Oče nadbiskupe, evo još jedan put hvala što ste pristali na ovaj razgovor u emisiji Izdvojeno na Laudato televiziji. Prošli su, kako sam ja napisao ovdje, ovi prvi dani kako je Papa Franjo umirovio kardinala Puljića. Vi ste došli, kao što sam rekao, uvodno na njegovo mjesto. Evo sad, kakvi su ti prvi dani? Gdje je trenutno kardinal? Kako je on i kako ste vi? Pa prvi dani izgledaju otprilike kao i posljednji dani prije toga proglašenja. Prije toga proglašenja kardinal i ja smo bili zajedno, radili zajedno, živjeli zajedno i poslije toga proglašenja otprilike se na sličan način nastavlja s tim da sam od 29. siječnja na čelu Sarajevske nadbiskupije. Kardinal je od toga dana u mirovini, kao što je svima poznato, ali on je neiscrpan izvor savjeta i iskustva. I naravno da je svaka njegova riječ i svaka njegova sugestija i mišljenje, pogotovo to veliko iskustvo, od ogromne koristi. Nastavljamo živjeti zajedno dok god tako bude potrebno i dok god to bude i njegova želja, tako će biti. Kakvu ste nadbiskupiju preuzeli? Kao prvo, dakle, kakva je vaša nadbiskupija? Dakle, tu su i druge vjere, uz katoličku vjeru, uz kršćanstvo, tu su i drugi narodi. E onda mi recite, u kakvom stanju ste nadbiskupiju preuzeli? Prije svega, pitali ste me u kakvom stanju sam preuzeo nadbiskupiju. Kad se
upotrebi riječ nadbiskupija, onda su to prije svega ljudi, vjernici, katolici koji žive u biskupiji. I ako o nadbiskupiji govorimo kroz prizmu i vizuru vjernika, onda moram kazati s ponosom da sam preuzeo odličnu biskupiju, odnosno stanju u odličnom, biskupiju u odličnom stanju, jer su vjernici zaista nadprosječno odani i crkvenoj strukturi, i crkvi kao takvoj, i svećenicima, i uzajamno svećenici prema svome narodu. I možda je najljepša od svih kvaliteta na ovim našim stranama, uključujući sve biskupije u BiH, ta tradicionalna solidarnost, i to u svakom smislu, prije svega duhovnom, naših vjernika sa crkvom. Dakle, i to je zapravo biskupija. Vjernici i zajedno s njima njihovi svećenici. To dakle, je vjera biskupija. Je živa. Spomenuli ste dakle onda i druge vjere. I ovdje moramo naglasiti, oni žive na ovom području, oni su naša realnost, oni su naša braća i sestre, kako mi kršćani to i vjerujemo i smatramo i propovjedamo, ali oni nisu biskupija. Oni nisu članovi naše biskupije. Oni ali su kakav naša, je su život? Oni su naša realnost, oni su naši poznanici, naši dakle, ljudi koje susrećemo svakodnevno. I s njima nastojimo imati dobre odnose koliko je do nas. Ti odnosi, naravno, i zbog prošlosti, i zbog sadašnjih različitih strujanja i objektivnih problema koje postoje u društvu, pomalo i osciliraju. Međutim, uzevši općenito, tradicionalno su odnosi između, ako govorimo o ljudima, korektni, suradnje postoji, ali postoji i problemi. Jer se prije svega politička stvarnost, jer BiH, to svi znaju, je nedovršena država, kako se to na mnogo strana kaže. I iz toga proizlaze onda mnogi problemi koji objektivno nisu riješeni ni na pravnom, ni na stvarnom području. I naravno da se onda sve to reflektira i na ono što zovemo religija, jer to su isti ljudi. Isti ljudi su i Hrvati, i Srbi, i Bošnjaci, odnosno muslimani, pravoslavci i katolici. Nemamo, kako bih rekao, neku vrstu ljudi koji su vjernici, a da nisu istovremeno i dio onoga što se zove društveni život. Tako da ti problemi društvenog života se reflektiraju i vjerojatno će to tako i potrajati sve dok se ne nađe neko pravednije rješenje. Prije svega koliko, tih društvenih pitanja. Koliko službena crkva, evo nakon završnog zasjedanja 24. zajedničkog zasjedanja Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine i Hrvatske biskupske konferencije, jedno od pitanja na preskonferenciji bilo je koliko crkva može tu učiniti ono famozno izborni zakon što se često čuje, koja je tu uloga crkve. Vjerujem da se ne može konkretno nešto utjecati, ali sigurno se može ljudima dati neki poticaj, neki savjet. Ma naravno se može dati savjet, ali negdje u javnosti, ne znam ni iz kojih razloga, postoji uvjerenje, pogotovo na hrvatskom govornom području, da crkva može učiniti silno mnogo. Objektivno, na tom planu kojega vi spominjete, državnih zakona pa izbornog zakona, crkva kao takva ne može učiniti ništa. Crkva ne sudjeluje nigdje, ni u jednom parlamentu kao neki subjekt koji bi raspravljao o zakonima, o donošenju zakona. Nitko iz crkve nije ni delegat u parlamentu. Prema tome, crkva nije dio toga procesa i ne može biti dio toga. Međutim, s druge strane, negdje u javnosti postoji percepcija kao da crkva može učiniti sve. Kao da Caritas može nahraniti sve koji su gladni. Kao da crkveni ljudi trebaju donositi rješenja na područjima koja nisu crkvena. I bilo bi potrebno da se javnost opća počne navikavati na to da postoje odgovornosti parlamenta, odgovornosti ministarstava, odgovornosti vlade, odgovornosti predsjednika države koje su specifične i za posebno područje i da postoje odgovornosti crkve koje su crkvene naravi i da naravno obavljajući poslove crkva i društvo se susreću u jednoj zajedničkoj točki koja se zove čovjek. Služimo čovjeku, ali crkva Isus nije osnovao crkvu da bi rješavao ovo svjetska pitanja. To je zajednica spasenja koja propovjeda Kraljevstvo Božje i naravno da evanđelska pravila pokušava pretočiti, prenijeti i na društveno područje. Bavimo se svim pitanjima, bavimo se i
gospodarstvom, bavimo se, ako hoćete, i politikom, i kulturom, i prosvjetom, i sveučilištem, i zdravstvom. Svim tim pitanjima se crkva bavi, ali na način evangelizatora. Mi smo poslani svima, svima, da evangeliziramo. I kad govorimo bilo kojim od tih pitanja, govorimo ne kao protagonista, na način kako su to u zdravstvu liječnici i svi oni, kako su to u politici političari, kako su to u gospodarstvu gospodarstvenici, nego govorimo kao teolozi, kao svećenici, kao propovjednici kršćanskih vrednota sa željom da kršćanski moral, njegova načela i načela evanđelja budu pretočena u sva ta područja. I to je naša uloga, da evangeliziramo taj svijet. Kad, na primjer, govorimo o demografskim problemima, ne govorimo mi na način agencija za statistiku. Govor dotle je govor stručnih skupina i tih agencija. A naš govor, naravno, poštujući te činjenice, uvažavajući, prepoznavajući, govorimo, recimo, ako govorimo o pojačanom porastu broja smrti na račun rođenja, onda mi govorimo prije svega o krizi bračnog morala. Za jednog statističara koji nije kršćanski teolog, postoje politički interesi, narodni interesi i tako dalje. I sve to evangeliziramo. Ali još ispod toga, naša zadaća crkve je uočiti da postoji kriza bračnog morala. I mi se tu trebamo angažirati i dati svoj doprinos, ako hoćete, na takav način i popravku demografske slike nekoga naroda, jer se preko toga stvar pretače i na samu crkvu. Moje sljedeće pitanje, baš u svjetlu toga, znači, jedan svećenik Mostarsko-duvanjske biskupije mi je u jednom opuštenom razgovoru s kao, kad sam ga pitao, gdje sada bi se najviše trebalo djelovati, koji pastoral baš onako bi trebalo pod navodnike upregnuti, rekao mi je svugdje. Dakle, evo, ja sam vam sad rekao to, samo na drugi način. Da. Uloga obitelji u crkvi, kad već govorimo o obitelji, uloga obitelji u crkvi, jesmo li je dovoljno mi obitelji svjesne? Imamo li dovoljno prostora unutar crkve da pokažemo svoje talente i sve ono što možemo? Pa, na to pitanje ja mogu govoriti kao biskup, kao promatrač obiteljskog života, a iznutra o kvaliteti življenja braka, bračnog morala i bračnih vrednota mogu govoriti oni koji su u braku, koji su oženjeni, koji su udati, koji imaju djecu, koji odgajaju djecu. Naravno, mi svećenici i crkva i kao struktura smo prisutni u tome životu i trebamo biti prisutni. Ono što je zaista lijepo i treba pohvaliti, mi još uvijek imamo često brojne obitelji i to je dokaz da se bračni moral, odnosno načel, katolička načela bračnog morala zaista žive. I s druge strane postoji fenomen koji statistika pokazuje, da je smrt češća i prisutnija na ovim našim područjima nego li je kolijevka, odnosno rođenje. I samim time je to upozorenje da uz one lijepe primjere postoje i drugčiji primjeri. To jest da u mjeri u kojoj ove pojave kao posljednje spomenute, u kojoj mjeri one postoje, da u toj mjeri postoji i kriza življenja katoličkog morala. A možda se roditelji, osobito mladi, boje života. Boje se što će biti s jednim djetetom, s drugim, s trećim. To sam čak saznao iz razgovora sa ženama koje su htjele pobaciti. Doslovno mi je žena rekla još jedne pelene, još jedna odjeća, još jedno ovo, ono. E sad, može li... Da, samo malo da vas prekinem. I ta vrsta straha je pokazatelj krize povjerenja u Božju providnost. Da, to je sad već dakle, druga tema. Da. To je druga tema, ali je vrlo srodna. Taj strah je egzistencijalistički strah, taj ponekad je opravdan. Dakle, jedno je zabrinutost kako će moja djeca živjeti, hoće li uspjeti završiti škole, hoće li mi biti zdrava, hoće li moći odgojiti na pravi način. To su brige. Ali kad briga pređe u strah i blokira suradnju s Bogom Stvoriteljem, onda to postaje i teološki problem, i duhovni problem, i problem za dušobrižnik. Razmišljate li nekada da smo u jednom, slobodno ću reći, velikom problemu? Evo, kao što smo malo prije spomenuli, župnici često govore o većem broju umrlih nego na novokrštenih. Ljudi se iseljavaju.
Postavite li se nekad pitanje, pa što će biti za 5, 10, 15, 20 godina, nije bitno. Znamo, Duh Sveti vodi katoličku crkvu i dok je tako, a tako će uvijek biti, ne trebamo se bojati. Ali što se može dogoditi ako trendovi nastaju biti dakle takvi da se ljudi iseljavaju, da se sve manje ljudi rađa? Ljudi se iseljavaju i drugi taj fenomen, ljudi se manje rađaju. Nešto što pogađa ove krajeve, to je tako svima očito. I ne treba to čak ni posebno dokazivati. To je tako. Naši se ljudi odseljavaju. Međutim, mi koji imamo priliku putovati po svijetu i posjećivati te ljude i posjećujemo, mi vidimo da i tamo kamo odseljavaju zapravo žive u krizi bračnog morala. I da ne duljim dalje. I tamo kamo sele i oni domaći žive u velikoj krizi bračnog morala, postoje zemlje zapada koje su socijalno vrlo uređene, gdje postoji duga demokratska tradicija, sigurnost društva u svakom smislu i u pravnom, i u stvarnom, i u gospodarskom, pa je kriza. Kriza demografska. Kriza koja proizlazi, ja opet ponavljam, iz opće krize duhovnoga. Suvremeni čovjek ponekad se ponaša, i nažalost sve je to češće, kao da mu Bog uopće ne potreban. Jednostavno nameće se filozofija života, a onda i neka etička načela koja završavaju nekoj vrsti samodostatnosti. Iznad svega etičke samodostatnosti, gdje čovjek mnogo puta se ponaša kao da je sam sebi kriterij. Kao da ne postoji metafizika, kao da ne postoji dragi Bog, kao da ne postoji Božja pravila življenja, Božji zakon, ono što zovemo jednom riječju. I to je negdje početak problema. Ovo su drugo sve izvedenice, mladice koje na tom stablu povremeno izbijaju na ovaj i na onaj način. Što mislite, onda živimo li u nekom povijesnom trenutku, ajmo ga sad tako nazvati, gdje je sve poljuljano? Od braka, obitelji, pa i duhovnog poziva, gdje sa zapada želi dosta toga doći u naš dom, što možda i nije dobro. Jesmo li možda danas više nego prije pozvani na svjedočenje vlastite vjere? Pazite, svako vrijeme i svaka generacija ima i svoje lijepe dimenzije, i kritične dimenzije, i ružne dimenzije. Mnogo puta u povijesti su se pojavile različite krize, različite migracije, različite promjene konfesionalnih, etničkih slika pojedinih krajeva i društava itd. Ali mi živimo u vremenu koje ima jednu oznaku, a koja prema po najboljim misliocima našega vremena, dakle prema zapažanjima društvenih filozofa, nije poznata prije u povijesti. A to je da postoji filozofski pristup, pokušaj, nastojanje da zaživi ateistička civilizacija. Mi smo mnogo puta, pogotovo u ovim krajima, navikli govoriti o ateizmu, kroz prizmu bivšog režima i ondašnje filozofije itd. Međutim, ateistička civilizacija je mnogo šira stvarnost od toga, jer postoje ateistički krugovi, civilizacije, uvjerenja, udruženja itd. koje nemaju nikakve veze sa marksizmom. Dapače, u svojim postavkama su radikalno protivnici onoga oblika diktature ili onoga načina razmišljanja, ali su na svoj način dio onoga što zovemo ateistička civilizacija. I objektivno, recimo, u mnogim dijelovima svijeta gdje nikada ne bilo političkih projekata i režima poznatih pod imenom, recimo, fašizma, nacizma, komunizma, pogotovo kad govorimo o tom ateizmu itd. Ali se živi u realnom životu kao da Boga nema. Odnosno, jedan od oblika ateizma je to baš me briga za Boga. S druge strane, postoji oblik ateizma koji niječe Božju prisutnost. I mnogo puta, bez obzira kojem od tih pravaca ljudi pripadaju, živi se ili kao da Boga nema, to jest da se ljude ne zanima ta tema, ili s uvjerenjem da njega zaista nema. Prema tome, postoji i više od pokušaja da na svjetskoj razini prvi put zaživi ateistička civilizacija. I naša generacija kršćana živi u tome ambijentu. Nama je danas zadaća i naše je poslanje
evangelizirati ovu civilizaciju. I negdje slutim da je odavno vrijeme, pogotovo u budućnosti ćemo se morati više angažirati u evangelizaciji kulture, evangelizaciji znanosti, evangelizaciji sveučilišta, tih visokih intelektualnih, ne samo krugova, nego misli kao takve. Koja je onda uloga vjernika laika u svemu tome? Prvenstvena. Katolički vjernik, filozof, liječnik, znanstvenik, stručnjak, novinar je, da, kako bi rekao, isturena ruka koja evangelizira ovaj svijet. Propovijedanje i evangelizacija nije zadaća samo nas koji nosimo ovakvu odjeću. To je zadaća cijele crkve. Mi smo jednako članovi crkvi, naše osnovno dostojanstvo je jednako, bez obzira na službu ili stalež kojemu pripadamo u crkvi, i naša je zajednička zadaća jednako izvršavati Isusovu zapovjed. Idite i propovijedajte evanđelje svim narodima. Naravno, to propovijedanje se obavlja na jedan način na koji se biskup, na drugi način na koji se župnik, na treći način na koji se novinar, na četvrti način na koji se istraživač u jednom znanstvenom institutu, na treći način na koji se nastavnik na sveučilištu, u školi, teta, u vrtiću i tako dalje. Ali bez obzira na način, sve je to propovijedanje evanđelja. Najprije treba svjedočiti životom. Tako je, to je pretpostavka svega. Recite mi, kad govorimo dakle o ulozi medija, o ulozi laika u crkvi, Papa Franjo stalno poziva i određene uloge i daje vjernicima, laicima i ženama isto tako. Koliko su vjernici, laici aktivni u vašoj nadbiskupiji? Sve su više aktivni i to me vrlo raduje. Posebno mi je bilo drago vidjeti njihov angažman za vrijeme naših sinodalnih zasjedanja. Sudjelovao sam kao koadjutor u onom završnom dijelu tih događanja, na svim tim svečanim, na pripremama svih svečanih događanja i na samim nekim svečanim sjednicama. I vrlo me obradovao način i spremnost laika, kojih je bio velik broj, na tim zasjedanjima da vrlo otvoreno, vrlo aktivno i vrlo konstruktivno iznad svega s velikim suosjećanjem za crkvu i za Božju stvar sudjeluju u tim raspravama i da dadnu svoj doprinos. To me zaista raduje. To je bila prva sinoda vrh Bosanske nadbiskupije. Održala se pod geslom sve obnoviti u Kristu. Koji su evo neki zaključci koji su donijeti i koji je daljnji pravac? Dakle, možda za opću javnost da objasnim. Ne samo da kod nas u Vrbosanskoj nadbiskupiji još uvijek nisu doneseni završni zaključci, nego nigdje gdje se održavaju ovakve biskupijske sinode, zaključci se ne donose onoga časa kad budu završena takozvana sinodalna zasjedanja. Mi smo završili svoja sinodalna zasjedanja i slavili završnu misu početkom 12. mjeseca prošle godine. I to je onaj radni dio, recimo tako, prva faza. Druga faza slijedi sada na temelju tih zaključaka, materijala i tekstova koji su usvojeni na tim zasjedanjima, pripremiti direktive, smjernice koje postaju obvezatne. Dakle, zadaća je sada nadbiskupa prije svega i njegovih suradnika, užega kruga, na temelju tih materijala koji su već i objavljeni, napraviti ono što će postati obvezujuće. Prema tome, tek slijedi izrada, ajmo ga tako zvati, završnoga ili bolje reći konačnoga dokumenta i teksta koji će onda postati neka vrsta obvezujuće vodilje i za nadbiskupa, i za svećenike, i za vjernike. Prema tome, mi se trenutno nalazimo u skladu s ovim, ne samo crkvenim običajima, nego i sa crkvenim zakonom, u ovoj fazi početne izrade toga završnog dokumenta. I obično prođe određeno vrijeme od onog završnog svečanog događanja do izrade ovoga završnog ili konačnog dokumenta koji postaje direktiva, jer te direktive treba pisati, donositi sa mnogo osjećaja, delikatnosti, jer
to je programiranje, projiciranje budućnosti. Tu treba dobro domisliti, dobro odvagati, dobro promisliti prije svega što je naša zadaća, što trebamo, što moramo, ali i što možemo i koliko možemo. Koja su vaše očekivanja tu? Pa moje očekivanja su da će vjernici u nadbiskupiji vrlo rado prihvatiti, kao što su i do sada rado prihvatali ovo sinodalno događanje, tako jednako rado prihvatiti i te konačne zaključke. Vjerujem također da će i svećenici u granicama svojih mogućnosti rado se pridružiti u toj provedbi, uz napomenu da mi, i to je naša nedaća, naša nesreća, imamo nemali broj župa koji su, nažalost, raseljene prije svega zbog teških posljedica rata. Ljudi su protjerani. Poslije rata nije im omogućeno, ponegdje nije čak ni dozvoljeno da se vrate. I te su župe, pogotovo u sjevernom dijelu, u Posavini, ostale poluprazne ili prazne, skoro pa prazne. I naravno da tamo ne možemo onda očekivati jednaku suradnju, jer je mali broj ljudi, kao u onim krajima gdje još uvijek, Bogu hvala, ima naših vjernika. Jeste li možda, kad se već ljude koji se ne, spomenuli ljude koji se ne mogu vratiti, jeste li kad s njima razgovarali? Što vam kažu? Vjerujem da to jako čovjeka boli. Naravno da ljude boli prije svega jer im je, da tako kažem, otet zavičaj. Otet to im je i pravo na rodno mjesto, na vlastiti posjet, na vlastitu adresu početnu i tako dalje. I naravno da je to ljudima i bolno i tragično i žive u nostalgiji. Najveći broj njih živi u nostalgiji i ljuti su s pravom. Mislim da im to niko ne može zamjeriti. Ljuti su s pravom što je nije dozvoljeno da se vrate. S druge strane, u međuvremenu su se organizirali i našli posao i život na drugim stranama u svijetu. Izrodili djecu. Ta djeca su danas već odreda odrasle osobe, mnogo puta već oženjeni i udati sa svojom djecom, odškolovani na drugoj strani i nastaju sasvim nove relacije, novi odnosi. Tako da samo dragi Bog zna kako ćemo naročito u tim krajevima u budućnosti. Da, tu su i na potezu oni nešto više, da ih tako nazovem, na državnoj vlasti da određene korak. To je prije svega državno pitanje, ali i naše pitanje. Da. Mi u svemu tome moramo biti prisutni prije svega kao podrška pravu čovjeka i da se vrati ako želi, da živi gdje je njegov izbor, ali da ima slobodu i da mu je osigurana životna sigurnost u svakom smislu. Jedna od tema na biskupskom zasjedanju tu u centru Emaus na Bijelom polju, pored Mostara, gdje se mi trenutno nalazimo, bilo je baš taj inozemna pastva. E sad, što ste primijetili zadnjih godina? Raste li potreba za našim svećenicima da idu vani djelovati s našim iseljenicima i gdje možda točno i koje su njihove potrebe tamo? Broj naših iseljenika u svijetu raste. Kao što se ovdje smanjuje broj ljudi proporcionalno u mjeri u kojoj je to posljedica iseljavanja, broj iseljenika na drugim stranama raste. Ponajčešće je to u evropskim zemljama. I naravno da onda povezano s tim postoji čak i pojačana potreba za prisutnošću svećenika. Mi dugo već imamo organizirano inozemnu pastvu, odnosno dušobrižništvo za te naše iseljene hrvatske katolike. Naravno, to je uvijek u suradnji sa tamošnjim mjesnim crkvama i biskupijama. I s druge strane, imamo isto tako izražene poteškoće, naročito novije vrijeme, za naći dovoljan broj svećenika koji bi tamo pošli. Ne zato što svećenici ne bi bili spremni, nego zato što, nažalost, nemamo dovoljno svećenika. I ovdje, u ovim krajevima, pa i po Hrvatskoj, naše biskupije, redovničke zajednice, čak i ženske redovničke zajednice, sve češće osjećaju problem krize, odnosno nedostatka mladića i djevojaka koji žele izabrati duhovno zvanje. I naravno, svećenici koji su već u toj službi svake godine povećavaju svoju dob, pa onda ovaj sve manji broj novih i sve veća životna dob postojećih svećenika vrlo utječe da imamo relativno malu bazu iz koje možemo
neke spremiti da idu za našim iseljenicima po svijetu, a da ne ugrozimo ovdje dušobrižništvo. Mi moramo istovremeno brinuti za ove koji su tu, kao i one koje su tamo. I nije uvijek lako zadovoljiti sve te potrebe. Jedna zanimljiva tema, duhovni poziv. Radi li se o krizi poziva ili o krizi odaziva? Pa ja mislim da se radi oboje. Kriza odaziva proizlazi iz krize, ono malo prije što sam kazao, duhovnog. Malo prije smo govorili o obitelji, ali jednako možemo to primijeniti i na kategoriju, ono što obično nazivamo duhovnih zvanja. Ja ne volim baš tako oštro razlikovati, recimo, svećenički poziv, pa ga zvati duhovnim, a da duhovni poziv ne bi bio bračni poziv. Brak je jednako sakrament kao što je i svećeništvo. I jednako je to duhovni poziv na različiti način, ali je duhovni poziv također. Ali ako govorimo o svećeničkim zvanjima, redovničkim zvanjima, možda bolje upotrebljavati te termine. Kad govorimo o krizi, onda ona opet proizlazi jednako kao i ona bračna iz činjenice da se negdje u dnu, u temeljima, u društvu, objektivno širi ono što zovemo kriza duhovnog. I kad je ta kriza duhovnoga zahvatila, a sve više zahvaća, onda iz nje izrasta i ova kriza sve manjeg broja rođenja, sve manjeg broja redovničkih zvanja, sve manjeg broja svećeničkih zvanja i uopće morala u društvu. Morala u društvu može biti samo u mjeri u kojoj duhovna kategorija i temeljni moral negdje postoji. Onoga časa kad se prirodni moral kao pravilo života kojega je dragi Bog po stvorenju sadio svakoga čovjeka na neki način napušta i prepušta samovolji pojedinca po principu ja sam sam svoj Bog, onda imamo mnoštvo društvenih nereda, onda imamo mnoštvo problema, mratova. Ta zla ovoga svijeta prije svega je posljedica činjenice da postoje ljudi kojima Božja pravila, ako govorimo recimo o ratu. Ko počinje osvajački rat? Onaj koji ne drži do Božje zapovjedi ne ubije. I obratno, onaj ko poštuje Božju zapovjed ne ubije, nikad neće krenuti u neki osvajački rat. Je li tako ili nije tako? Prema tome, pitanje je poštujemo li Božji zakon? Ja često znam reći, evo, kad govorimo o obitelji, kako su nam oltari postali zapravo televizori. Dok s druge strane imamo ovaj poziv da postanemo kućna crkva, ali ja bih rekao da mi to dovoljno ne shvaćamo. No dobro, nećemo sad dalje o tome. Još jedna jako bitna stvar na koju nas i Sveti Otac Franjo stalno poziva jest dijalog i ekumenizam. U Bosni i Hercegovini, ja bih rekao, ne možemo bez dijaloga, ekumenizma i konstruktivnosti sva tri naroda. Da, to je točno. Ne može se bez dijaloga, jer mudri ljudi, moralni ljudi, sva pitanja rješavaju dijalogom. I u obitelji, i u društvu, i u crkvi, i u kulturi, u znanosti, i u sportu. Dijalog. Svaki drugi oblik završava ili u anarhiji ili u diktaturi. Bez dijaloga nema izgradnje lijepih međuljudskih odnosa. Kad se gleda na Bosnu i Hercegovinu, koja je, svi to znaju, vrlo složeno društvo, to je mali teritorij, ali vrlo složen, po svojoj slici demografskoj, etničkoj, vjerskoj, civilizacijskoj i svakoj drugoj, i naravno da onda na ovim prostorima je potreban dodatni osjećaj za ono što zovemo suradnja, otvorenost, dijalog i s druge strane razboritost, mudrost, ako hoćete i diplomacija, zašto ne. Sve su to ljudska umijeća ili načela naše crkve pa i morala kao takvoga koje moramo promovirati u ovome društvu. I uz to, jedva da postoji danas neki dio svijeta koji nije mješovit i u vjerskom, i u etničkom, i u jezičnom, i u rasnom čak smislu. Kad pogledate bilo koju od zapadnih zemalja, vidite da više Francuz 21. stoljeća nije što i Francuz 19. stoljeća. Dovoljno je da pogledate nogometnu utakmicu, pa reprezentaciju Francuske, Engleske, Italije, Njemačke itd. Odjedno vidite da
Ta prezimena, pa i boja kože, nisu prezimena i boja kože uvijek iz 19. stoljeća. Ima i toga još uvijek, ali nastala je potpuno nova stvarnost. I u toj novoj stvarnosti, očito, i mi kao crkva trebamo tražiti i nove načine pristupa ljudima koji su došli na ova područja. Prema tome, ta, kako se na ovim stranama kaže, multietničnost, multireligioznost, nije više samo naša oznaka ovdje. To je oznaka gotovo pa svih evropskih krajeva. U redu, oče nadbiskupe, puno vam hvala što ste bili moj večerašnji sugovornik. Hvala vama. Hvala vam za zanimanje i srdačan pozdrav svima. Poštovani gledatelji, ostanite još koji trenutak uz naš program Slijedi pregled dana. Papa Franjo je na općoj audijenciji nastavio govor o svetom Josipu, rekavši kako ove kateheze nadopunjuju apostolsko pismo Patris Corde, očevim srcem, koje je napisano prigodom 150 godina od kad je blaženi Pio IX svetog Josipa proglasio zaštitnikom katoličke crkve. Kazao je kako nam evanđelja pružaju najispravnije tumačenje. Na kraju svakog događaja u kojem je Josip protagonist, evanđelje bilježi da on uze sa sobom dijete i njegovu majku i čini ono što mu je Bog naredio. Time se ističe činjenica da Josip ima zadatak štititi Isusa i Mariju. I mi se moramo uvijek pitati štitimo li svim svojim snagama Isusu i Mariju koji su otajstveno povjereni našoj odgovornosti, našoj brizi i skrbi. Sin Svevišnjega došao je na svijet u velikoj slabosti, želio je biti branjen, štićen i čuvan. Bog se pouzdao Josipa kao što je to učinila i Marija, koja je u njemu pronašla zaročnika koji ju je volio i poštovao i uvijek se brinuo o njoj i djetetu. U tom smislu, sveti Josip ne može ne biti čuvar crkve, jer crkva je produžeta Kristova tijela u povijesti, a istodobno se u majčinstvu crkve odražava Marijino majčinstvo. Josip, nastavljajući štititi crkvu, nastavlja štititi dijete i njegovu majku, a i mi također, ljubeći crkvu, nastavljamo ljubiti dijete i njegovu majku, kazao je papa. Također, potaknuo je sve da se zapitamo u dubini svoga srca volimo li crkvu, posebice jer živimo u vremenu u kojem je uobičajeno kritizirati crkvu, naglašavati nedosljednosti i grijehe, što su zapravo naše nedosljednosti i naši grijesi, jer crkva je oduvijek narod grešnika koji susreće Božje milosrđe. Na kraju kateheze papa je izmolio molitvu svetome Josipu, koju je stavio kao zaključak pisma Patris Corde, povjeravajući mu svoje nakane i na poseban način crkvu koja pati i koja je u kušnjama. Pedeseta svećenička skupština Zadarske nadbiskupije održana je u zadarskom sjemeništu Zmajević. Okupila je zadarski kler, kojemu je zadarski nadbiskup Želimir Puljić predstavio rezultate predsinodalnog anketnog istraživanja o stanju u nadbiskupiji. Mi smo pretprošle godine, pri kraju same godine 2020. iz ordinarijata poslali svim župnicima u nadbiskupiji 8 pitanja. Htio sam, naime, vidjeti realno stanje na terenu. A ta pitanja se tiču rada s mladima, ministrantima, s duhovnim pokretima, molitvenim zajednicama, pučkim pobožnostima, sve ono što je zapravo bitni sastojak, kako smije tako reći, bitni dio pastoralnog župnog života. Nije zabrinjavajuće, ali je poticajno da može biti bolje. U tom kontekstu mi je drago da ćemo moći danas svi zajedno vidjeti, čuti kakvo je stanje i što nam je činiti u pastoralnom radu. I drago mi je da se to dogodilo prije samog ovog sinodalnog hoda, jer ovo će nam sad pomoći da još intenzivnije krenemo tim putem sinodalnog hoda, razgovora, dogovora, pregovora i rada u vidu onoga što je, kako tako lijepo slikovito rekao papa Franjo, idemo zajedno čuti jedni druge, a svi skupa čuti Duha Božjega koji nam govori u ovom vremenu. Da čuju i svoga pastira ili da se međusobno svi čujemo i da onda zajedno čujemo što to Duh Božji poručuje sada crkvi svoje Zadarskoj. Nadbiskup je predvodio i misno slavlje u sjemeničnoj kapeli. Govorio je o faktorima koji ranjavaju i razbijaju svećeničko zajedništvo prema poticajima pape Franje. To je osjećaj nezamjenjivosti koji se rađa iz patologije moći i narcizma.
Radi se o pojedincima koji su umišljeni i zaljubljeni u vlastitu sliku, pa ne vide Boga na licima slabih i potrebnih. Takvima bi, kaže papa, posjet groblju mogao dobro doći i pomoći da na spomenicima otkriju imena tolikih ljudi koji su također mislili da su besmrtni i nezamjenjivi. Druga rana je slaba koordinacija. Kada pojedinci proizvode paralelnu buku, veli papa, jer nema suradnje timskog rada. Takvo stanje pogoduje klimi samoživosti i individualizma. Događa se da noga rekne ruci ne trebam te, a ruka glavi ovdje ja zapovjedam. Takva klima razbija zajedništvo i, veli papa, uzrokuje sablazan u crkvi. Zajedništvo svećenika ugrožava i bolest zatvorenih krugova, gdje pripadnost skupini postaje jača od pripadnosti samom Kristu. Malo pomalo, to se kaže, on pretvara u rak koji prijeti skladu tijela, kraljevstvo razdijeljeno opustjeće i kuća će na kuću pasti. Papa Franjo ističe i opasnost svjetovne dobiti. Kada apostol pretvara službu u vlast, i zato često čujete njega kako govori protiv klerikalizma. Nije to protiv svećenika, nego protiv ovakvog stava gdje se služba pretvara u vlast, a vlast u robu za stjecanje svjetovne dobiti ili moći. Takve častolepce on naziva jadnicima. Diecezanska duhovnost uključuje trajne i normalne odnose s drugim svećenicima i biskupom. Odnos prema biskupu je neminovan i bitan za diecezansku duhovnost, jer svećenik ne može postojati bez biskupa, niti djelovati odcijepljeno od njega. Može netko reći kako s biskupom nekako ide, ali sa svećenicima i tim svećeničnim skupovima nikako. Tamo ne idem jer se tamo glupostima raspravlja. Tko tako rezonira i ponaša se, njemu nedostaje taj osjećaj diecezanske duhovnosti. Ogovaranje, ljubomora i zavist zapreke su diecezanskom zajedništvu. Papa Franjo udario po neprijatelju takvih odnosa, pa je nazvao tračevima, koji su zapravo znak duhovne praznine i oboljenja. Jer truju zrak koji udišemo i prepreka su duhovnom i plodnom ozračju dobrih i trajno pozitivnih odnosa. Nije bez razloga takve nazvao sijačima kukolja. Nazvao ih hladnokrvnim ubojicama dobrog glasa svojih kolega, pa pozvao sve da se čuvamo toga terorizma ogovaranja. Povodom 5. obljetnice smrti Tomislava Ivančića, profesora emeritusa Katoličkog bogoslovnog fakulteta u Zagrebu, služena je sveta misa zadušnica koju je predslavio dekan Josip Šimunović. U svojoj propovjedi govorio je o svojim osobnim sjećanjima na tog istaknutog hrvatskog teologa. O profesoru bi se moglo zaista progovoriti s više aspekata i smjerova, no ja sam uzeo onaj jedan najjednostavniji, onaj osobni. Spomenuti zbornik radova u čast profesora emeritusu Tomislavu Ivančiću i njegov naslov Teologijom svjedočiti i navještati vratio me malo u moje sjemenišne dane. Upravo tako se može opisati i moj prvi susret i doživljaj profesora. Svjedočenje i navještanje teologijom. Bio sam u drugom razredu i imao nam je duhovne vježbe, a onda je još jednu duhovnu obnovu. Tada sam osjetio to. On, svećenik, a onda i profesor teologije, koji je lijepo navještao, a isto tako i lijepo svjedočio. Zbog svega što je govorio i radio, profesor Ivančić brojnim studentima, svećenicima i vjernicima, njegovi seminari, nagovori i predavanja ostali su i ostaće još dugo urezani u sjećanje. Kad se sjetim profesora Tomislava Ivančića, onda mi prije svega dolazi njegovo lice. Njegovo lice koje je bilo tako mirno, uvijek sa jednim osmijehom, sa jednom znatiželjom, sa jednom toplinom. I mogu to reći da je profesor Ivančić bio čovjek čija je osobnost zračila jednom mirnoćom, jednom toplinom i jednom radoznalošću koja je proizlazila, ja bih rekao, iz njegove vjere,
ne samo one dijete, nego koju on dugo godina živio, oblikovao i stvarao. I do zadnjeg trenutka on nije prestao ni vjerovati, ni propitkivati, ni tražiti. On je bio čovjek koji je, kada bi nešto novo uvidio iz svoje vjere i znanja, bio spreman to i podijeliti, pa i promijeniti neka stajališta koje je prije imao. Njegujem osjećanje na njega, ja ga često spominjem studentima za vrijeme predavanjima. Drago mi je da mlađe generacije studenata znaju za njega, čitaju ga, pitaju za njega. Osobito mi je drago što na KBF-u imamo cjeloživotni studijski program Teološka kultura koji pohađaju odrasle osobe. Mnoge te osobe su angažirane u hagioterapiji ili su čitali ili su sretali profesora Ivančića, tako da mogu reći da i nakon 5 godina njegovog preminuća on je s nama. On je još u sjećanju mnogih ljudi i znači doista puno mnogim vjernicima koje susrećemo.